Top tipa. Dobar vam dan, već pomalo je večer, to je ono čemu se moramo naviknuti kad dođe zima i kad dolazi. Dakle, danas je jedna lakša tema nego jučer, ali ne dovoljno lagana, da bi se svi skupa mogli opustiti. U svakom slučaju, tema je zahtjevna, ona će tek biti zahtjevna. Radi se o takozvanoj reformi ili promjenama u funkcioniranju lokalne, područne i regionalne samouprave. Kad kažemo reforma lokalne samouprave, pa podrazumijemo i tu područnu i regionalnu. Područna samouprava bi bila županije, regionalna uprava, samouprava bi bile regije koje mi još nemamo, pa ona praktički ne funkcionira. Znači u praksi možemo govoriti samo o lokalnoj i područnoj samoupravi, to su općine, gradovi i županije. Reforma, naravno, je potrebna, nitko to ne spori. Razlikuju se samo pristupi obujmu i načinu te reforme. MOST je jedan od svojih sedam uvjeta, kao jedan od tih sedam uvjeta uvrstio i promjene u funkcioniranju lokalne samouprave. On je to vjerojatno za sada samo prvi korak istaknuo, čisto kako bi se pokazala dobra volja. Ovdje je Miroslav Šimić već jednom objasnio da njihovi zahtjevi o zakonskim promjenama koje bi se trebale donijeti na prvom zasjedanju Sabora, a prije konstituiranja vlade, ne znače sve njihove, niti najvažnije njihove zahtjeve. Oni najvažniji zahtjevi koje se odnose na promjene zakona, važnijih zakona i sveobuhvatnije promjene, to će se dogoditi kasnije. Ovih sedam promjena se odnose samo na pokazivanje dobre volje i na započinjanje nekih reformi, pa tako možemo shvatiti i ovu reformu lokalne samouprave koja se za sad odnosi samo na onaj dio do kojeg postotka prihoda lokalne samouprave zacrtanih proračunima se može potrošiti na plaće zaposlenika u toj lokalnoj samoupravi. Do sad je taj postotak bio 20. Dakle, petinu svih prihoda općine su mogle potrošiti na plaće načelnika, zamjenika načelnika, pomoćnika, pročelnika upravnih odjela, pa sve do tamo tajnica, vozača, dostavljača itd. Dakle, do 20%. Sada se traži da taj postotak bude 15%. Neki griješi pa kažu 5% manje. Nije to 5%, to je 25% manje. Ali 5%-tnih poena manje. Tako da 15% već dovodi do toga da neke općine neće moći funkcionirati ili će morati drastično rezati. Dovodi do nekih drugih pitanja koja ću u ovoj emisiji problematizirati. Pored mene je vrlo jedna ambiciozna, sposobna, već i iskusna, premda je prvi mandat, ali je dugo to pratila sa druge strane. Načelnica općine Ružica Vukovac, dobar dan. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Inače, istaknuta članica MOST-a, dakle, može u ovoj emisiji govoriti sa dvije razine i sa razine načelnice općine, dakle, jedinice lokalne samouprave, temeljne, i sa razine aktivistice i saborske zastupnice MOST-a, što je bila u prošlom sazivu, a moguće da bude i u ovom sazivu, bude li Panenić postao ministar ili otišao u vladu, onda će ga Ružica Vukovac zamijeniti u Saboru. Dakle, eto, imamo jednu, neću reći ambivalentnu osobu, ali u svakom slučaju kvalificiranu osobu koja može govoriti i sa stajališta lokalne samouprave, i sa stajališta zakonodavne vlasti, a i sa stajališta političke stranke koja je izišla s ovim promjenama. Je li to, dakle, samo prvi korak? Ima li to nešto više što MOST predviđa? Ima dosta toga. Ovo je zaista prvi korak koji se nama učinio kao jedan od nužnim i jedan od jednostavno provedivim koracima. Isto tako, MOST nezavisnih lista ima svoj savjet za upravu i unutar tog savjeta već evo zadnjih 8, možda i 10 mjeseci aktivno se sastajemo zajedno sa ministricom Jurlinom i nekoliko drugih stručnjaka gdje pokušavamo iznjedriti što su još budući sljedeći, dakle, bitni koraci koji se moraju provesti u toj reformi. Ja znam da je reforma mrska riječ, međutim, smatram u MOST-u, a vjerujem da i velika većina našeg naroda smatra da je promjena nužna. Kako krenuti, najbolje krenuti od nas samih. Vi sami znate, vaši gledatelji, da se MOST nezavisnih lista zapravo temelji na suradnji upravo načelnika i gradonačelnika. Dakle, mi smo na svojim lokalnim
lokalnim jedinicama spoznali koje su to poteškoće, koje su to nerazboritosti, koje su to malverzacije koje su se događale i kojima treba na neki način stati na kraj. Ovo je samo zapravo kap u moru od svega onoga što se događa u tim samoupravama. Činjenica jeste da sam svoju općinu, dok sam kao mještanin te općine pratila što se događa, vrlo je malo bilo informacija koje su uopće izlazile iz te općine van, ali ono što se ključno dogodilo, što je na neki način i u meni učinilo tu prevagu da idem u politiku i da se pokušam kandidirati na toj lokalnoj razini, je bila sjednica sabora na kojoj su, mislim da je to bilo negdje 2007. godine, na kojoj se raspravljalo upravo o općini Velika Kopanica. Bilo je zapravo žalosno jer je općina Velika Kopanica tada bila proglašena najgorom općinom u Hrvatskoj. Dva puta su uspjeli pasti na ispitu državne revizije. Tada su neki od saborskih zastupnika u svojim raspravama predlagali da se takve općine gase jer nisu znali što sa općinom koja apsolutno ne sluša, ne prati nalaz državne revizije, ne ispravlja pogreške koje su joj konstatirane u tom nalazu, radi nekakve vrlo čudne poteze, ne odgovara niko za to i jednostavno nisu znali što s takvim općinama. Koja stvara gubitke iz godine u godinu, ne sanira ih? Ne radi projekte, općina ne napreduje, tako je. Čak su iznjedreni i nekakvi izuzetno krivi i loši potezi. Ti potezi su moju općinu pratili kasnije. Nažalost... Koliko je bilo gubitku kad ste preuzeli? Kad sam ja preuzela 3 milijuna i 400 tisuća kuna su bile otvorene stavke. Dakle, na 5 stranica A4 formata papira sam dobila samo nabrojene vjerovnike, odnosno one osobe prema kojima je općina imala otvorene proračun? Stavke. Proračun je oko 3 milijuna kuna. Znači, više od godišnjeg proračuna je bila zadužena. Tako je. Ja to naravno nisam znala u kandidaturi. Nitko to nije mogao znati. Tek čak niti primopredajom zapisnika, kada mi je primopredana vlast, znači kroz taj zapisnik, na tom zapisniku se konstatiralo otprilike oko 1 milijun kuna otvorenih stavki. Sve ostalo sam zapravo saznala tijekom poslovanja u tih prvih par mjeseci. Jer vjerujte mi, evo prvih možda čak 7 dana počeli su se sami vjerovnici javljati, jer se zapravo dogodila u općini Velika Kopanica promjena. Znači godinama, odnosno 5 mandata je bio za redom isti načelnik i to je bila svi iz HDZ-a. Dakle, ovo je bila velika promjena, ne samo za moju općinu, dakle iz opcije HDZ-a dati povjerenje jednoj nezavisnoj načelnici koja nema nikakvu političku strukturu iza sebe, koja je okupila 13 entuzijasta, jer naše vijeće broji 13 vijećnika u općinskom vijeću, 13 entuzijasta koji su zapravo htjeli tu promjenu. Kakav je omjer? Hvala Bogu, narod nam je dao veliku većinu, odnosno imam 7 svojih vijećnika trenutno u vijeću naprama 6 oporbenih, tako da nemam poteškoća. Ja vjerujem da sam jedina načelnica u Hrvatskoj koja ima većinu nezavisnih načelnika u vijeću. Drugi načelnici, moje kolege, su zapravo morali ići u razno razne koalicije i tako, ja to nisam morala. Stoga smatram da je i to bilo olakotna okolnost da mogu u relativno brzom roku sanirati i otvorene stavke i pokrenuti općinu. A i baš zato je Velika Kopanica dobar primjer. Općine koja je, evo, koliko 5 mandata je čovjek bio načelnik, očito se opustio, pa je radio onako kako mu je, kako je želio, htio, bio mu čej valjda. I eto, zadužio općinu više od godišnjeg proračuna. Kakvo je stanje danas? Koliko ste još dužni? Dakle, prvu godinu smo rješavali otvorene stavke, već sljedeće godine smo bili pozitivni. Zapravo nismo niti jednom doživjeli blokadu iz razloga jer sam sa svim dobavljačima obavila razgovore. Tražila sam, s obzirom da sam pravnica po struci, negdje sam koristila institut zastare kod nekih otvorenih stavki. Vjerujte mi, za neke otvorene stavke nismo mogli naći potrebnu dokumentaciju uopće. Dakle, nije bilo pisanog traga o poslovnom događaju, samo sam imala fakturu. Na temelju samo fakture nisam priznavala
znači taj poslovni događaj, odbijala sam platiti neke stvari, imala sam i neugodnosti zbog toga, bilo je prijetnji i svašta nešto, međutim znala sam da pravnim putem, odnosno kroz nekakve druge procese ne mogu mi prisilno naplatiti nešto što nema svu onu dokumentaciju koja prethodi fakturi. Dakle, nije bilo narudžbenica, nije bilo ugovora o suradnji i jednostavno na takva plaćanja nisam pristajala. S druge strane, neke sam stavke morala i kroz sudbeni put rješavati. Međutim, većina dobavljača je imala razumijevanja i nisu išli na nikakve ovrhe, mada su mogli, to bi za općinu automatski tražilo, zapravo značilo blokadu. Danas kako je stanje? Danas na računu imamo barem 600.000 kuna, ali smo i trenutno u jednoj velikoj investiciji. Evo danas baš sam imala izvođače radova. Dakle, niste u minusu više? Ne, nismo. Zadnje 2,5 godine nismo u minusu. Znači, pa onda ste super za godinu dana vratili godišnji proračun. Da, ja smatram da je to veliki uspjeh. Reprogramirali već? Da, i bilo je i reprogramiranja. Tražili smo od nekih dobavljača da im platim 2/3 duga odmah. Da, e sad, ona ključna stvar. Koliko posto godišnjih prihoda, odnosno proračunskih prihoda Velike Kopanice je do prije 3,5 godine, nešto manje, išlo na plaće zaposlenika općine? Koliko uopće je bilo zaposlenika? U općini Velika Kopanica je bilo 4 zaposlenika, s tim da 5 je načelnik, on je dužnosnik, on se ne smatra klasičnim zaposlenikom. Danas ih je jedan manje. Bivši načelnik, ja kad sam došla, znači odmah sam zapravo prvo smanjila njegovu plaću, odnosno svoju plaću, i smanjila sam i naknadu vijećnicima i smanjili smo isto tako i naknadu, volontersku naknadu mom zamjeniku. I sad, u konačnici, kakav je omjer? Koliko onda bilo posto tada prihoda? Tada je išlo 22% na plaće, s tim da je danas situacija bitno različita, ali možda ne bi bilo u redu da je uspoređujem sa današnjom situacijom, jer ja nisam na proračunu općine Velika Kopanica od kada sam saborski zastupnik. Dakle, danas je oko 10% proračuna svega usmjereno na plaću. Dobro, ako se vratite na plaću u općinu? Ako se vratim na plaću na općinu, bit će oko 16%, znači 16,5% točno, toliko smo računali. Međutim, ja smatram da za moju općinu to je prihvatljivo. A što vama znači uklopiti se u tih 15%? Nama to nije problem. Znači, mi nemamo velike plaće, išlo je, kažem, smanjenje i nama to ne bi bio problem. Kod nas to ne može biti problem zato što veći dio posla koji se tiče privlačenja sredstava, investicija i svega ostaloga obavljam ja. Koliko je bila plaća vaših prethodnika? 13.700 otprilike. A vaša? 13.700. Moja je oko 12, malo manje. Aha. Tako je, da. Nisam išla na neko ekstra veliko smanjenje, jer smatram čak i da ne mogu raditi kao volonter. Ja ne uzimam putne troškove, ja ne uzimam dnevnice. Dakle, evo konkretno mogu sad reći da od prvog mjeseca ove godine, od kako sam saborski zastupnik, nisam općinu koštala niti jednu jedinu kunu. Znači, ja sam svojoj općini uštedjela preko 100.000 kuna. S druge strane, i dok sam bila na plaći općine, na proračunu općine, mislim da sam to opravdala, svaku kunu koju sam uzela, jer sam radila neke stvari koje, evo, drugi načelnici nisu radili. Ja sam samo 1 000 000 kuna imovine dobavila općini kroz donacije iz Austrije. U Austriju sam isto tako išla na svoj račun. Mislim da nikada nisam uzela dnevnicu u toj općini i tako. Zapravo je jako puno načina kako vi svojoj općini možete pomoć. Ako ste je prihvatili kao svoj, ja je gledam maltene kao svoju, svoj nekakav proračun doma kojeg imam. Prilično brižno se odnosim prema svemu tome, ali ono što je ključno zapravo u cijeloj toj priči je da opravdate ta sredstva koja ste uzeli za plaću, znači da zaista radite za općinu, da se bavite izradom projekata, privlačenjem sredstava i da vaša općina zapravo živi zahvaljujući onome što vi radite. Nemate nekog zaposlenika, specijalistu za pisanje projekata? Nemam. Imam pročelnicu, znači pročelnica je došla na mjesto tajnice. Nažalost, tajnica koju sam dočekala jeste bila uposlenica općine 18 godina, ali nije imala položen državni stručni ispit. Ja sam donijela rješenje i naložila joj da ga položi. Nije ga položila. Moja zakonska obaveza bila je da joj otkaz. Vi biste vjerojatno zaposlili nekog stručnjaka za EU projekte kad bi vam
zajamčio osiguranje vrijednih projekata u općinu, ali to bi vam onda povisilo ovaj postotak na plaće i tu bi bio problem. To ne bi mogla. Ja sam našla jedan kompromis. Dakle, nekoliko smo već projekata prijavili, nešto sredstava smo već i povukli, mogu ispričati do detalja o čemu se točno radi. Radili smo na Dobro, način da smo tražili... Ne treba sad, jer već imamo profesora Škaricu na telefonu. Čujemo li se, profesore? Čujemo se, pozdravljam. Poštovanje. Evo, vi ste... Također u jednoj ambivalentnoj ulozi, s jedne strane predajete upravno pravo na Zagrebačkom pravnom fakultetu, s druge strane ste bliski Mostu ili nekima iz Mosta, pa ste im pomogli malo u sastavljanju programa reforme lokalne područne regionalne samouprave, je li tako? Tako je, samo mali ispravak, ja sam... Docent doktor, ja u žargonu kažem profesore svakome ko predaje na fakultetu, premda znam da to formalno pravno imate još nešto godina za raditi da steknete taj naziv. Ali upravnu znanost, ne upravno pravo. Kako? Tu je upravna znanost, a ne upravno pravo. A upravna znanost, pardon onda. Dakle, upravne znanosti, dobro. Sve da. U redu, izvolite. Da, mi smo isto na fakultetu imali dva, ili znanost u upravi se to tada zvalo, profesor dakle, Babac nam je predavao, sjećam se. Nauka u upravi se zvalo još. Da, radim. Nauka u upravi, da. Posle se nauka po hrvatski pretvorila u znanost i tako. Tako je, i je sad. No dobro, dakle, ovo je samo jedan korak, odnosno prvi, da se smanje mogućnost općinama i gradovima i županijama da na plaće svojih zaposlenika ne troše više od 15% proračunskih prihoda. Što je ostalo? Što će Most tražiti u ostatku mandata? Dakle, ne na prvoj saborskoj sjednici, nego dalje kada je u pitanju reforma lokalne područne samouprave? Gledajte, prvo pitanje na koje je potrebno odgovoriti je o temeljnom modelu lokalne samouprave u budućem razdoblju u Hrvatskoj. Ova mjera konkretna koja je povod ovom razgovoru je samo korektivna mjera, ali ona ne mijenja sustav. Ona nije reforma sama po sebi. Ona može korigirati određene nedostatke u postojećem sustavu, ali ako se ide u izgradnju novog sustava, odnosno doista u pravu teritorijalnu, pa zatim i funkcionalnu ili fiskalnu reformu, onda ova mjera sama po sebi u tom kontekstu ne znači ništa. Ali ako se od cjelokupne, cjelovite reforme odustane, onda je moguće postojeći sustav korigirati sa pojedinim fiskalnim, financijskim, funkcionalnim, nadzornim ili nekim drugim mjerama i može ga se dovesti do određene razine u kojoj on više neće predstavljati uteg gospodarskom i društvenom razvoju, nego u najbolju ruku će biti neutralan ka njemu. Znači, ovo je neki minimum... Ja mislim da bi temeljni smjer promišljanja reforme lokalne samouprave trebao biti da ju učinimo faktorom, čimbenikom razvoja, a ne da bude neutralna ili što je još gore uteg tom razvoju. Da, ovo je neki minimum oko kojega Most očekuje sporazum s HDZ-om, a one neke krupnije zahvate, o tome ću pregovarati. Ova mjera može proizvesti nekoliko učinaka, a može ostati bez učinka. Najgori bi učinak bio da se učinak mjere ograniči na to da se smanje plaće pojedinim službenicima ili dužnosnicima na lokalnoj razini, a da to ne rezultira nikakvom drugom racionalnošću u lokalnom upravljanju. Ono što pretpostavljam da čemu ova mjera teži je to da se racionalizira organizacija upravnih tijela, a time i broja službenika na međuopćinskoj razini. Kako to zamišljate? Gledajte, ukoliko jedna općina ne može više smanjivati plaće, a sada joj je udio preko 15%, 20 ili više posto, ona može određene svoje poslove, može objediniti upravne odjele sa susjednim općinama te tako racionalizirati trošak plaća. Mm-hmm. Gdje će se pokazati onda da 2, 3, 5 službenika koji nisu, njihov radni kapacitet nije u potpunosti iskorišten u pojedinim općinama, može biti u takvom obliku međuopćinske suradnje potpunije iskorišten i može se pokazati da su za poslove na kojima je u tri općine radilo 6 službenika, da su dovoljna možda samo 3 službenika. Da, tako znači povezivanje radi o opće štednje. Tako je, ali kažem, temeljno je promišljanje modela. Suradnja može biti samo korektiv postojećeg sustava, ali ako se ide u izgradnju
novog sustava lokalne samouprave, što ja jako zagovaram, i cjelokupna stručna i znanstvena javnost u Hrvatskoj je po tom pitanju skoro pa jedinstvena, onda sva ova pitanja o kojima sada govorimo postaju bespredmetna, odnosno zadobivaju novo značenje u novom sustavu. Da. Dopustite samo da zamolim kolegu reži da promijene ovo upravnog prava u upravne znanosti. Zahvaljujem. Da, upravne znanosti da piše, tako da imamo tako i to je, točno. E sad molim vas, postoji li nekakav opći konsenzus oko toga da bi se trebao smanjiti broj upravnih vijeća u ustanovama u vlasništvu općina i gradova, pa čak i da bi se mogli ili trebali ukinuti zamjenici načelnika općina i gradonačelnika, čak i oni zamjenici koje dolaze iz redova nacionalnih manjina? Kažem, to su sve partikularne mjere koje mogu imati određenih pozitivnih učinaka. Međutim, ono što ja želim staviti kao najvažnije je pitanje organizacije. Sve ove korektivne mjere funkcionalne, fiskalne, financijske prirode ili upravljačke prirode mogu samo korigirati postojeći sustav i postići tu i tamo neke uštede. Mm-hmm. Tako da, svakako, ali pitanje izbora modela, ako se doista odluči u programu nove vlade ili u djelovanju nove vlade da se ne ide u radikalne reforme teritorijalne organizacije lokalne i područne samouprave, ove mjere su svakako dobrodošle kao korekcija postojećem stanju. Koji je po vašem mišljenju ili po vašim procjenama, analizama znanstvenim, optimalan broj općina i gradova i županija u Hrvatskoj? Pod uvjetom da se dogovorimo oko ustroja regija. Da, sve dosadašnje analize sa upravnog aspekta, sa geografskog aspekta, sa financijskog aspekta su pokazale da bi se lokalna samouprava trebala organizirati oko najvećih i najznačajnijih urbanih centara kojima gravitiraju okolna područja. Takvih je u Hrvatskoj, s obzirom na različite kriterije koji se primjenjuju, između 100 i 130 ili nešto više. Tako da bi to negdje, u nekim radovima ćete naći 123, u nekima 127, u nekima nešto više ili nešto manje, ali otprilike bi to bio optimalan broj jedinica lokalne samouprave. Kako smo došli do 556? Kako smo došli? Pa došli smo, tako rekući, preko noći. 93. godine se promijenilo ustrojstvo, potpuno se promijenio model i razmišljanje o lokalnoj samoupravi, tako da se zapravo ona politički aspekt približavanja, odlučivanja građanima, biranja lokalnih tijela, takozvana u literaturi se naziva glađu za demokracijom, koja je vladala u tranzicijskim zemljama uslijed više desetljetnog pripadanja socijalističkim sustavima, pokušalo se što više formirati tijela u kojima građani mogu birati svoje predstavnike. Naravno, došlo se i zbog toga što su periferna područja bivših velikih općina uvelike bile zanemarivana u razvojnom, infrastrukturnom i drugom pogledu. Ali došlo se zbog sasvim određene i sasvim jasne orijentacije Hrvatske države s početka 90. godina o centralističkom ustrojstvu države. Stara latinska poslovica podijeli pa vladaj je i ovaj put bila primijenjena. Što vi više imate manjih općina koje su po svojoj naravi ovisne o centru, time osiguravate centralistički model upravljanja državom. Što imate manji broj jačih, većih općina, to je država orijentirana više ka decentraliziranom modelu. To su neki od razloga zašto smo došli do tolikog broja. A kad govorimo, evo, želio bih se samo nadopuniti. Kad govorimo o racionalnosti ovoga ustroja ili koliki bi optimalan broj bio budućih, ne moramo čak ići ni u komparativne primjere. Možemo se osloniti na analizu urbane geografije, ali možemo se osloniti i na postojeća ustrojstva drugih državnih tijela. Kad pogledate ustrojstva ureda državne uprave u županijama i njihovih ispostava, kad pogledate ispostave Zavoda za mirovinsko osiguranje, za zdravstveno osiguranje, kad pogledate ustrojstva područnih jedinica ministarstava, policijskih postaja, kad pogledate ustrojstva sudova, vidjet ćete da su sve te ispostave, odnosno terenske jedinice središnjih tijela državne uprave, organizirane
mnogo, mnogo racionalnije nego lokalna i regionalna samouprava. Znači li to da ove potonje služe za uhljebljivanje političkih kadrova? Bojim se u velikoj mjeri da da, ali u velikoj mjeri je to rezultat jedne institucionalne i strukturne inercije koja je u Hrvatskoj zavladala. U Hrvatskoj se općenito zanemaruje pitanje dobre organizacije. Mi uvijek mislimo da je problem ili u nedostatku financijskih sredstava, ili u nedostatku adekvatnih ljudi, ili zbog toga što su krivi ljudi na krivim mjestima ili pravi ljudi na krivim mjestima. Uh-huh. To je sve važno. Međutim, logički primat ima pitanje dobre organizacije, odnosno dobro postavljene strukture na koju se onda pojedine funkcionalne i druge mjere mogu nadograditi. A molim vas još samo da mi komentirate ovu najavu Peđe Grbina, ustavno-pravnog stručnjaka SDP-a, da će podići tužbu pred Ustavnim sudom, bude li koalicija HDZ-a i MOST-a na prvoj sjednici Sabora donijela izmjene zakona o lokalnoj samoupravi, a bez šire javne rasprave i bez pitanja tih lokalnih samouprava, što misle o tim promjenama? Samo ću kratko komentirati. Toliko je zakona usvojeno po hitnoj proceduri i bez održavanja javne rasprave da je to zaista komentar koji nema veze. Ne vrijedi ga komentirati. Onaj ko se hoće inatiti može svako drugi zakonski prijedlog testirati pred Ustavnim sudom. Da. Znači mislite da ništa od toga? Svakako da je poželjno držati javnu raspravu, posebno u pitanjima ustrojstva lokalne samouprave. Žao je i meni što se takva rasprava neće održati. Ali u ovom konkretnom slučaju treba gledati na učinak, odnosno na cjelokupni kontekst sastavljanja da. Vlade, njenog programa, njenog djelovanja, koaliranja. Tako da... Da, evo, pada mi još jedno pitanje na pamet prije nego se vratim gošću u studiju. Tih 15%, pretpostavimo da se neka općina, eto poput njezine Velike Kopanice, uskladi s tih 15% i sa sadašnjih 16,5% kad se ona bude vratila na plaću, vrati na 15%. I onda joj, recimo, se općini se ponudi jedan stručnjak za pisanje projekata, jamči da će godišnje dovesti projekte vrijedne nekoliko milijuna kuna, recimo, i traži za to jednu pristojnu plaću, svaka općina bi neracionalno postupila kad ne bi takvog stručnjaka zaposlila i odrekla se prihoda. Međutim, u tom slučaju je prihodi daleko premašuju 15%, jer je to mala općina. Što biste u tom slučaju savjetovali? Treba li nekakav amandman koji bi u takvom slučaju omogućio općini ipak isplatu više od 15% prihoda za plaće, ako je to opravdano većim investicijama? Sredstva europskih fondova su svakako poželjan način financiranja javnih potreba i na lokalnoj i na središnjoj razini. Međutim, pitanje je kapaciteta za sufinanciranje tih projekata. Ja nisam siguran, uz dužno poštovanje gospođi Vukovac, imali općina Velika Kopanica, a i desetina, ako ne i stotine drugih uopće kapaciteta za adekvatno sufinanciranje projekata. Druga stvar koju bih želio reći je pitanje dostupnosti takvih stručnjaka. Upravo je to jedan od razloga zašto bi se općine trebale makar povezati, ako ne integrirati potpuno, da bi takozvani impact djelovanja takvih stručnjaka bio širi, da bi projekt koji se privuče imao šire značenje, jer ovako se općine međusobno dovode u stanje natjecanja, što za kadrove koji znaju pisati EU projekte, što za gospodarske subjekte, što za sredstva europskih fondova, a na kraju rezultati, odnosno impakt apsorpcije tih sredstava je ograničen samo na području jedne općine. Da. Evo, docente Škarica, hvala vam lijepo na javljanju. Dali ste nam dobar šlagvort za dalji razgovor. Hvala vama, pozdrav vašim gledateljima, vama, a posebno gospođi Vukova. Da, hvala lijepa. Hvala. Evo, dakle, jeste li vi spremni, bili uopće građani Velike Kopanice bili spremni na nekakvu integraciju s nekom susjednom općinom? Ako biste na taj način mogli dodatno sufinancirati neke projekte, jer sad i da vam stigne nešto sa 80% ili 90% financiranja Europske unije, gdje ćete naći vi u svom proračunu 10%?
Ozbiljan problem, ali ja bih prvo, ako mi dopustite, samo vratila se na problematiku plaća, jer bojim se samo da ne bi ostala neshvaćena. Znači, govorimo o bruto iznosima, nije moja plaća 12.000, nego je to bruto iznos, ona je 8 i nešto, a ova razlika je naravno razlika u doprinosima. Mi ovdje kad govorimo ovih 15%, to je uključen bruto iznos, zato sam govorila o tim iznosima. Dakle, naravno da je problem, kolega Mihovil je zaista u pravu kad kaže da europske fondove nije jednostavno zadovoljiti, jer uvijek od vas očekuju, osim ove dvije mjere koje su sada kroz program ruralnog razvoja najavljene, 7.2 i 7.4, gdje bi trebalo financiranje biti 100%, međutim koliko ih je za realno za očekivati, 3 godine ih se najavljuje, još uvijek nismo dobili odnosno nismo dobili mogućnost kandidiranja, jer se nisu natječaji uopće raspisali. Kad govorimo o drugim natječajima tipa, evo ja ću sada samo izdvojiti vodovod koji je kod mene trenutno aktualno pitanje. Mislim da je sramota zapravo da u 21. stoljeću nemamo vodovod, ali evo na tome se nije radilo. Kada sam ja krenula s tim, trebalo mi je zaista 2,5 godine da sredimo samo dokumentaciju. Sad smo, hvala Bogu, došli u fazu i početka izvođenja radova. Mi moramo taj projekt sufinancirati sa 20%. Znači, cijena koštanja izgradnje vodovodne mreže u naselju Velika Kopanica i Beravci je 7,5 milijuna kuna, toliko je na javnoj nabavi dobio trenutno. 20% nije mali iznos, posebno ako imate ovako milijun skromne. Kuna. Tako je, to je meni polovica mog iznosa za investicije, iznosa mog proračuna. Ja sam to morala planirati. To vam je cijeli proračun skoro. Za investicije, tako je. To je onaj dio, mi moramo taj problem riješiti kroz višegodišnje sufinanciranje. Ja sam počela sufinanciranje još prošle godine, ovu godinu i sljedeću morat ću sufinancirati da bi uopće mogla podnijeti taj tih 20%. Zato bi bilo dobro možda se povezati sa susjednim općinama. Pa... Susjedna općina ima riješen vodovod i njima to nije problem. Dakle, unutar ove cijene koštanja nije konzultantska kuća koja je odradila prijavu, jer hvala Bogu ovdje je prijavitelj vodovoda. Ajmo, što bi građani dobili ukidanjem općine Velika Kopanica i objedinjavanjem s nekom susjednom općinom? Jer nitko ne voli ostati bez neke svoje lokalne samouprave i priče nekoj drugoj, jer misle da će onda biti zapostavljen. Slažem se s tim, međutim postoji neki drugi razlozi, ne samo nestabilnost vođenja općine, nedostatak projekata, nerazvitak općine i sl. Općina Velika Kopanica je kroz povijest bila jedno središte i kulturno. I mi smo imali prvi zadruge razno razne, dakle prije 130 godina se bilježi da smo imali udrugu konjogojaca i slično. Imali smo školu i to dvojezičnu, dakle imamo imali dosta velikana. I kraljeve tada i dvorce i svašta, pa tako sad je, nemamo. Za razliku recimo od nekih susjednih općina, tipa ja ću sad uzeti općinu Gundinci, nadam se da mi neće nitko tamo zamjeriti, oni su jedno naselje, broj 2000 stanovnika i samostalna su općina. Ja bi zapravo najvećim dijelom se osvrnula na onih 35 općina koje mi u Hrvatskoj imamo ustrojene, a imaju manje od 1000 stanovnika. Znači, to su isto nekakvi kriteriji, nekakvi pokazatelji koje općine bi zapravo trebalo gasiti. Da, već sam mislio da sam dao krivi broj Zorana Vinkovića. Imamo li Zorana Vinkovića? Imaš. Učinilo mi se ovako, posjećam da sam možda ostavio 098, a vidim da je 091. Ali evo, drago mi je, možda su kolege pogledali u neku pričuvnu arhivu pa su pronašli da je ipak 091. Evo, oprostite, sad prekinuo sam vas, ali vidim da imamo još jednog načelnika općine kojeg ćemo zvati iza Zorana. Dakle, vi se, gospodine Vinkoviću, kao gradonačelnik Đakova, ne slažete s ovim predlogom o ograničavanju sredstava za plaće na 15% prihoda proračunskih. Zašto? Da se odmah, evo ja pozdravljam i gospođu Vukovac, da se mi odmah razumio, grad Đakova ima, dakle, ukupne plaće ispod tih 15%. Dakle, nije to razlog, niti je razlog plaća gradonačelnika, nego je to prije svega jedno principijelno pitanje, kao što je i porez na tvrtku. Dakle, tu nema nikakve strukturne reforme. Tu nema one najave stvarne decentralizacije. I ovo je ponovno udar na lokalnu samoupravu. S druge strane, postavlja se pitanje što znači 15% tamo negdje u Novigradu, Istarskom ili evo u Kopanici.
Dakle, nije to jednako. Novigrad ima gotovo 120 milijuna kuna stanovnika, kuna proračuna ima 3000 stanovnika. Dakle, priča o uštedi za projekte za Europsku uniju je potpuna, da tako kažem, bedastoća, jer to ide politička demagogija, ali to nema veze sa stvarnošću, niti sa tih 5% možete nešto bitno napraviti u proračunu. 5% u Zagrebu, 5% u Puli, 5% u Rijeci, nije isto kao i 5% u Đakovu. Dakle, ja se ne budim radi samog postotka, nego radi jedne ovdje provučene političke demagogije. Ovdje nema stvarne strukturne reforme, nema stvarne fiskalne decentralizacije, niti najave. Niti najave sustava novog poreznog sustava. U ovom trenutku od 100 kuna svih poreza, 2-3 kune idu prema svim jedinicama lokalne i regionalne samouprave, uključujući grad Zagreb. 97 kuna ide u državni proračun. Ako uzmemo da smo i potpisnici Europske povelje o lokalnoj samoupravi, da smo zemlja članica Europske unije, tada pogledajte po Europskoj uniji da nema tako centralizirane zemlje. Nema niti jedne. Apsolutno niti jedne. I to je prioritet koji bi trebalo rješavati. Upravo se o tome i radi. Taj postotak se kreće od 20 do 40%. Dakle, tek tada nastupa stvarna decentralizacija. Ne samo davanjem ovlasti lokalnoj samoupravi, nego i davanjem sredstava. I ta sredstva mogu omogućiti stvaranje i projekata za europske fondove. Pa ja ću pitati, evo, što je s PDV-om? Za čega 2% PDV-a ne ide jedinicama lokalne samouprave? Zbog čega porez na dobit ne ostaje tamo gdje se ostvari? Nego čitav PDV, čitav porez na dobit ide u državnu kasu. Ova igra s porezom na dohodak, s plaćama, to je jedna ovako politička demagogija na koju, eto, može neko pasti, ali kažem, grad Đakovo, niti ja se ne budim, jer smo mi daleko ispod tih 15%, i uveli smo racionalizaciju kad o tome most nije niti razmišljao, a nije niti postojao. Dakle, to nije razlog, nego se radi o tome da ovih 7 zahtjeva koji su sada navedeni, koji trebaju ići u hitni postupak, nisu stvarna strukturna reforma. Porez na tvrtku, ma ja se slažem, ukinimo ga, ali nadomjestimo ta sredstva koja se ukidaju, ta sredstva nadomjestimo nekim drugim izvorom jedinici lokalne samouprave. Da, evo, hvala lijepa. Evo, ja predlažem da Božo Petrović, članovi Mosta, kažu na prvoj sjednici Sabora da 2% PDV-a ili 3% ili 4% idu dakle prema jedinicama lokalne samouprave, prema jedinicama regionalne samouprave, i tada i one najslabije općine mogu preživiti. Ne smanjenjem plaća. Je, decentralizacija je svakako nešto što je važnije od ovoga, ali ovo smo rekli već da je prvi korak samo. Moja plaća u odnosu na plaću načelnika općine u Istri je daleko manja. I tih 15% u Istri nije jednako kao 15% u Slavoniji. Naravno. Hvala lijepa na javljanju. Hvala vama. Sutra će biti presica kod vas. Evo, ja ću imati sutra i pres konferenciju gdje ću to i malo i detaljnije obrazložiti. Eto, hvala lijepa i na ekskluzivi svojevrsnoj. Doviđenja. A gospođo Vukovac, pa to je činjenica o čemu gospodin Vinković priča. Vi ste u još lošijoj poziciji od grada Đakova. Dakle, vi imate još manje prihode, još manje mogućnosti, ali to ne znači da to pravilo ne bi trebalo vrijediti. Dakle, Most je imao ideju prisiliti općine koje su zaposlile prekomjeran broj političkih podobnika koji tamo sjede i kradu Bogu dane, ničim ne pridonose kvaliteti rada općine, u usluzi svojim građanima, a ubiru nekakve plaće, da se riješi tog viška. S druge strane, da ipak se smisao općine i gradova ne pretvori u neki larpulartistički, dakle, postojim samo zato da sebe nahranim, a baš me briga za građane, nego da se ipak daje određen novac građanima i da te općine služe građanima, a ne onima koji tamo samo rade. Dakle.
Tako je, ovo je samo zapravo jedan zaista minorni potez u nizu poteza koje Hrvatska zapravo treba. Reforma jedinica lokalne samouprave i reforma jedinica regionalne samouprave je nešto što je vrlo, vrlo ozbiljan, težak zadatak. Dakle, ovo je zaista jedan početak. Smatram da 7 točaka koje je MOST stavio pred vladu, buduću vladu, predstavljaju početak tih reformi. Budimo svjesni da mi u Hrvatskoj imamo zapravo dva paralelna sustava, to je sustav državne uprave i sustav županija. To je isto prilično, neću reći neprirodno, to postoji i dalje, ali da toliko županije ojačaju u usporedbi sa sustavom državne uprave, to je nešto što isto tako treba korigirati. Koji je pravi način? Da li će se kroz ovu mjeru od 15% smanjenja... Pa iz početka su županije bile samo okvir za funkcioniranje državne uprave. Dakle, a onda se to razdvojilo i onda smo dobili dupla tijela u stvari. Tako je, ta tijela nitko ne kontrolira, znači oni isto podliježu samo sustavu državne revizije koji na kraju zapravo donese nalaz koji pada u vodu, niko po njemu ne postupa onako kako bi trebao. S druge strane, ta tijela sama određuju i broj uposlenika, sama određuju što će raditi, sama određuju kome će, na koji način će trošiti proračune, tako je, kolike će plaće imati, to je nešto što se isto tako mora reformirati, ovo je samo početak. Jel? Da, jer vratiti, kako se to zove, urede državne uprave u sklop županija. Poziciju, da županije moraju zapravo biti podložne tim uredima državne uprave, a ne da ne ovise o nikome. Da, znači, da, to da, je nešto što prejake su nam županije i preveliku slobodu imaju. Znači, to je nešto što se mora dodatno korigirati. No, ja dobro, vjerujem da je to zadatak ozbiljan zadatak za buduću vladu i slažem se, znači, da smo centralizirani, da je to ozbiljan problem. Nama velika većina sredstava odlazi u Zagreb, na to ne možemo uticati, a mogli bi. Ja bi recimo samo predložila HEP da ono jedan dio naknade koju ubere u lokalnoj zajednici, da tu naknadu bude dužan i vratiti. I već samim tim potezom će se ojačati proračuni, jer činjenica je da proračuni i gradova, i županija, i općina u Slavoniji se ne mogu komparirati sa proračunima na Jadranu, jer su na Jadranu situacija je apsolutno drugačija, od njoj ne moramo niti govoriti. Da. Dobar dan, kažem Ivi Zeliću, dugovječnom 24-godišnjem načelniku općine Petrijevci, nedaleko Osijeka, ali ne 24-godišnjem po životnom stažu, nego po stažu načelnika. Dobar dan, gospodine Zeliću. Dobar dan vama, vašoj gošći i svim gledateljima Osječke televizije. Na kojem ste vi postotku, kad je riječ o plaćama, unutar vlastitih proračunskih prihoda? Pa kad je riječ o postotku, ja bih rekao, kroz ove godine se on mijenjao od 14 do 19%, što znači, ovisno kakva je bila porezna reforma, koliko se izdvajalo za jedinice lokalne samouprave. Stoga na pamet reći ovih 15% je apsolutno neutemeljeno, nego sad Republiku Hrvatsku očekuje nova porezna reforma, zatim temeljita analiza i novog ustroja lokalne samouprave, gdje se bitno i zakon o financiranju lokalne samouprave. Kad se sve to zbroji, onda se može i govoriti što je optimalan i broj općina i koja je veličina općina, jer treba prvo znati koja se sredstva u buduće će se izdvojiti za općinu, a onda može se i razgovarati koji je potreban broj ljudi da to provede u općini, a isto tako onda je ukupna masa plaće koja ne bi prešla da li je 15, 10 ili 20%. Mislim da u ovom trenutku se ne može baš razgovarati o točnom postotku. Jer naravno nije to postotak, samo ono porezno dohodak je nama sada glavni. Ali treba vidjeti šta je s porezom na tvrtke, porezom na dobit, PDV i sve ostale. Da li će biti porez, odnosno da li će biti komunalna naknada, da li je porez na imovinu, nekretnine. Znači sve je to jedna cjelokupna masa. Mi smo kroz ovih eto gotovo 24 godine prošli sve i kad smo imali veći prihod, naravno da je manje, jer mi nismo mijenjali broj zaposlenih i zaista već godinama nismo išli ni gore sa plaćom, ali taj postotak je se mijenjao, ovisi kad je došla vlada i koliko je u postotku donešeno.
koliko će to ići poreza na dohodak jedinicama lokalne samouprave, koliko je županiji države. Znači, to je jedno kompleksno pitanje. A kad je pitanju broj jedinica lokalne samouprave, što sam ovo pratio, onda se ne mogu složiti da li je to sad ovako napamet 120, 150, 550, jer općina Petrijevci je sigurno opravdala svoj dio, jer ovo što kolegica govori sada o vodi, to je zaista u 21. stoljeću govoriti da li neko ima vodu ili nema je zaista jedna loša stvar, ali deplasirano, jer evo općina Petrijevci kad su 95. i 6. riješili plin i vodu i telefoniju, počeli gospodarsku zonu, napravili novu školu, novu sportsku dvoranu, obnovili vrtić, obnovili zgrade koje koriste udruge, sudjelovali u sufinanciranju obnove crkve. Petrijevcima i Stacnici zaista stvorili dobre uvjete i za rad udruga i ne bi mogao govoriti o onome da li je općina Petrijevci mala, sigurno da po broju stanovnika je na 2870, znači ispod 3000 stanovnika. A koliko nam je proračun? Proračun nam je negdje oko 5.700.000. Dobri se. Evo, to je, znači, mi smo sve ove godine sudjelovali sa 10%. Radimo sad trenutno na kanalizaciji koju bi trebali završiti 2017. 2018. Evo, mi smo do sad uspjeli pratiti ovih 10%. Ali ima jedno temeljito pitanje ovako. Da li bi, da smo u nekom većoj općini, odnosno pri nekom gradu, da li bi onda taj grad imao za Petrijevce tih 10%? Pa evo, pri Osijeku da ste, teško da biste imali sve ove projekte koje ste napravili, da su o vašoj sudbini odlučivali Osječani, odnosno Osječka gradska uprava. Teško. Pa dobro, mi jesmo bili pri Valpovštini, neovisno da li je to Valpovo, Osijek ili bilo ko drugi, nije sad u ovom trenutku bitno govoriti o kojem je gradu, ali sigurno da smo kao mjesni odbor bili pri bilo kojoj gradskoj upravi, ne bi mogli toliko uložiti u Petrijevce koliko smo mi uložili ovih proteklih, evo, gotovo 24 godine. Da, vi ste opravdali postojanje, to ne znači da možda ne bi vodu držalo nekakvo objedinjavanje dvije, tri općine oko vas, pa opet da vi budete, s obzirom da ste pokazali da znate to raditi, da vi budete na neki način vođa tih, ili da se kod vas, da kod vas u Petrijevcima bude sjedište. No, za tih 24 godine... Mogu samo reći još i za taj dio. Nebitno je tu niti ja, niti bilo ko drugi. Ako bi to nešto donijelo Petrijevcima bolje, da bi još bolje mogli, da kažem, servisirati sve potrebe za građane, da bi još bili bolje i izgrađeni, opremljeni, veći standard građana, ja sam za bilo koji oblik suradnje, udruživanja, samo da mještanima bude bolje. Imate puno iskustva, evo, i nek to bude zadnje pitanje, jer vrijeme nam polako istječe. 24 godine ste načelnik, bilo je puno promjena zakona i pravila uređenja funkcioniranja lokalne samouprave. Očekujete li da će doći do ovako radikalnih rezova o kojima pričaju naši stručnjaci, ne samo profesor Škarica, nego i Ivan Koprić, njegov profesor u stvari na katedri, pa ima ih još nekoliko? Pa ja često puta, evo, slušam i ove prijedloge. Ja ne znam da li je neko od njih zaista se saživio nekom lokalnom samoupravom manjom, odnosno što su te lokalne jedinice koje su trenutno imale dok su bile u većim sustavima, dok su bile, tu sam pratio i te ispostave, ne znam, državne, porezne i sve druge. Znači, mi smo tu imali Valpovštinu gdje se govori o svim tim ispostavama. Petrijevci u soluciji od 45. do 93. godine, pa ako ćemo u postotku, nije imao ni 5% ono što je izgrađenost, ono što sad imaju otkad samostalno dalje. Još jedno napominjem, tu mora biti temeljita analiza svega. I broja stanovnika, i teritorijalnog. Prvo, porezna reforma Republike Hrvatske, kako će se donijeti, koliko će šta pripadati jedinicama lokalne samouprave. Znači, sve skupa što dovede, dovešće se do zakona novog, vjerojatno novog i dobro izmijenjenog zakona o financiranju lokalne samouprave.
kad se svi segmenti povežu, ja sam apsolutno za ono što će građanima donijeti više. Međutim, bojim se da upravo mnogobrojne jedinice lokalne samouprave koje su imale ispod 3000 stanovnika ili ispod 5000 stanovnika, da će njihovi mještani budu li postali ponovo neke mjesni odbori, mjesne zajednice, kako će ih nazivati, proći puno gore nego što su imale u sadašnjici. Eto, svjedočit ćemo vjerojatno i tim zapletima, raspletima, neću nam biti dosadno ako ništa drugo. Hvala vam lijepo na javljanju. Hvala i vama i lijep pozdrav još jednom. I kratak PP i ostaje nam jedno tri minute, dvije minute za neki dobar zaključak. Evo nas natrag, nažalost nećemo imati vremena za telefonske pozive, pa niti ovo neka tema u kojoj bi se sad ljudi ono napalili pa ne znam kako žestoko nazivali. To više teoretski, odnosi se naravno na kvalitetu života, ali evo kad slušate kolegu Zelića, divimo se, moram reći da žalosno da jedna općina kao što je moja je toliko unazadovala zapravo u 20 godina da mi nemamo ništa od ovoga što je kolega Zelić ispričao. Znači, mi se bavimo vodovodom u 21. stoljeću, mi nemamo niti kanalizacije, niti, ja radim sve to, ali teško je. Plinsku mrežu imate? Plinsku mrežu smo imali, to je bio jedan jedini projekt kojeg smo imali, čiju izgradnju su financirali mještani, i onda je bivši načelnik posudio milijun kuna od privatne firme koja je stavila hipoteku na tu plinsku mrežu. Bivši načelnik nije vratio taj novac i oni su samo zapisnikom o primopredaji preuzeli vlasništvo nad tom mrežom. Koliko ona vrijedi? Tad je bila procjena vrijednosti 3,5 milijuna kuna je vrijedila mreža. Ostali smo i bez toga. Ja sam zbog toga pokrenula postupak pred sudom protiv bivšeg načelnika, međutim sud ga je oslobodio. Naravno, u to nismo niti sumnjali. Njegove strukture su stale iza njega i tako težak za mene čin je prošao nekažnjeno. 3,5 milijuna kuna u vlasništvu stanovnika općine Velika Kopanica je otišlo na ime hipoteke od milijun kuna koje on potrošio. Dobar dio toga je potrošio u kampanji na onim prethodnim izborima, jer je imao i jedan proces protiv sebe za malverzaciju oko poljoprivrednog zemljišta i tad mu je trebala pomoć, financijska pomoć u kampanji. Nažalost, Državni ured za reviziju je to konstatirao, ali je to ostalo mrtvo slovo na papiru. Eto, samo za kraj još, odnosi HDZ-a i Mosta razlikujete se poprilično u pogledima na reformu lokalne samouprave? Naravno da, jer većim dijelom načelnici, gradonačelnici, župani dolaze iz strukture HDZ-a i naravno tu očekujemo veliki otpor. Međutim, većinu stvari dogovaramo i očekujemo da će tu i ova neka nova struktura HDZ-a imati puno više razumijevanja nego ona prethodna, jer je sve je u cilju racionalizacije i boljeg uslužnog domena tih institucija koje tu trebaju biti da bi služile narodu, a ne da budu svrha sama sebi. Biće teško, jer sve su to glasovi HDZ-a i ti uhljebi koji su se godinama gomilali. Slažem i biće to teško počupati. Slažem se, međutim, evo i narod im je dao 61 mandat, to je veliko povjerenje, tako da ne smijemo ih degradirati. Oni imaju novog čovjeka i nekoliko novih lica koji djeluju razborito i s kojima se da razgovarati baš na svaku temu. Da. Tako da ja gajim nadu u bolju budućnost. Puno sreće i vama i nama svima u ovoj priči. Hvala lijepo na dolasku. Hvala i vama, doviđenja. Vama na pozornosti, sutra gledajte nekog od mlađih kolega. Ne znam ko će to biti, ali očekujem još jednu aktualnu temu za vruću liniju. Doviđenja do četvrtka.